susretnemo nakon održanih parlamentarnih izbora, nakon održanih europskih izbora i da na određeni način podijelimo s vama smjer kretanja Hrvatske u idućim godinama, ali i djelovanja vlade i institucija. 11 godina članstva je uvelike promijenilo Hrvatsku. Promijenilo je na bolje u pogledu načina života naših sugrađana, kvalitete života, jačanja hrvatskog gospodarstva, snaženja hrvatskih institucija, dizanja standarda, rasta plaća, rasta mirovina, rasta brutodruštvenog proizvoda, pa u konačnici ova prva dva mandata koja su iza nas, naše vlade, mi smo sa 62% prosječne razvijenosti na razini Europske unije po kriteriju BDP per capita sada došli na 76%, a ovako visoka stopa rasta, kako smo vidjeli u prvom kvartalu ove godine za Hrvatsku, 3,9%, drugi najviši unutar EU nakon Malte, daje nam za pravo i temeljem naših procjena, ali i procjena brojnih međunarodnih organizacija i financijskih institucija, da će naš rast biti viši od 3% do 3,5%, kako optimistično kaže ministar Primanac. Prema Europa i svijet suočeni su i dalje sa ogromnim velikim izazovima, izazovima sigurnosnog karaktera, ekonomskog, socijalnog, energetskog i moramo tražiti rješenja za ta pitanja zajednički. Hrvatska je spremna u tome dati svoj doprinos, prije svega